Koga smo mi to otele? Ja nije mon, bilo pa prošlo, lažeš! Ko ne voli lijepi bokun svježe ribe? Povuci riječ, čuo, povuci riječ! Ko dobro radi, mora nešto dobro i da izije. Duži, duži! Neće ti ovo proći više! Dogovorili smo se. Poštovani, što smo se dogovorili? Da uzmeš keku. Ne. Ne? Ne.